dan, dobro nam došli. Ja sam Denis Klepić, vlasnik autohtonog seoskog gospodarstva. Bavimo se sa jednim specifičnim vidom turizma. Pa eto, možete vidjeti skupa sa mnom doći. Vidjeti. Hvala. Znači, sad smo na našem gospodarstvu koje je zidano 1910. godine, to je panelski stil, panelska arhitektura. Obilježje te arhitekture je da dugačka, da ide u kljun i ključ i u lakat i da ima ovaj trijemili ganja koji je poveznica svih prostorija. Ovo je središnja prostorija gdje se odvija ono najglavnije kod nas domaća hrana u zimskim mjesecima i naložimo da vide malo gosti ambijent i to. Evo, soba, možete ući slobodno. Evo, naše sobe su isto tako u tradicionalnom stilu, mi smo ih postavili smo onake kakve su bile. Imam 7 ovakvih malih dvokrevetnih soba.